Kenneth Fox je bio irski duhovni vođa nove misli ranog 20. stoljeća, prvenstveno kroz godine Velike depresije, sve do svoje smrti 1951. Njegova djela specifična su po praktičnoj mudrosti. Ovaj čovjek je vjerovao u ono što je istraživao i to se iz njegovih djela vidi. Stoga je ono što je ostavio u nasljeđe svijetu jednako zanimljivo i aktualno danas kao i prije više desetljeća kada je stvarano. Upravo je to bogatstvo univerzalnog znanja koje nema vremenskih ograničenja. U jednom od njegovih najpoznatijih djela, Moć konstruktivnog razmišljanja, postoji dio u kojem se govori o znanstvenoj molitvi. To je toliko jednostavno, a učinkovito, da je zapanjujuće koliko je zapravo zaboravljeno u današnjem vremenu. Vjerojatno zato što se ne može naplatiti. Evo što on o tome kaže. Znanstvena molitva ili duhovni postupak je zapravo uzdizanje vaše svijesti iznad razine na kojoj ste se suočili s problemom. Uzdignete li se u mislima dovoljno visoko, problem će se sam riješiti. Jedini problem koji imate jest kako uzdići svoju svijest. Što je problem veći, to jest što je dublje ukorijenjen u vašim mislima, to se više morate uzdignuti. Ono što zovemo malim problemom zahtijeva tek manje uzdizanje svijesti. Ono što zovemo ozbiljnom nevoljom zahtijevat će više uzdizanja. Ono što zovemo strašnom opasnošću ili beznadnim problemom zahtijevat će znatno uzdizanje svijesti kako bi se prevladalo. U tome je sva razlika. Kako to funkcionira u stvarnosti? Tako da zlatnim ključem otvorite i razriješite problem. Što je zlatni ključ? Poslušajte dobro sljedeće upute. Postupite točno onako kako je opisano. Budete li dovoljno uporni, prevladat ćete svaki problem. Znanstvena molitva će vam omogućiti da prije ili kasnije izvučete sebe ili nekog drugog iz svake nevolje na kugli zemaljskoj. Ona je zlatni ključ harmonije i sreće. Nekima se ovo može učiniti nepromišljenom izjavom, no za dokaz je potrebno samo pokušati. Nesumnjivo, to je sve što treba. Ne trebate nikome vjerovati da je tako, jednostavno pokušajte sami i uvjerite se. Bog je svemoguć, a čovjek kao njegov djelić, njegova slika i prilika, također ima vlast nad mnogim stvarima. To je nadahnuto učenje i namjera mu je da bude shvaćeno doslovno, tako kako je izrečeno. Čovjek, kao slika i prilika Božja, simbolizira svakog čovjeka, te stoga sposobnost korištenja te moći nije posebna privilegija mistika, svetaca i visoko obrazovanih praktičara, kako se često smatra. Tko god vi bili, gdje god se nalazili, u vašoj je ruci u svakom trenutku zlatni ključ skladnog života. To je stoga što u znanstvenoj molitvi ne djelujete vi, nego Bog, pa vaša specifična ograničenja ili slabosti nemaju značenja. Vi ste samo kanal kroz koji Bog djeluje, a molitvenim postupkom vi mu se zapravo mičete s puta. Početnici obično postižu nevjerojatne rezultate pri prvom pokušaju, jer sve što trebaju je otvoren um i dovoljno vjere da se upuste u eksperiment. Osim toga, nije važno kakvi su vaši stavovi o duhovnosti, o religiji i imate li ih uopće. Što se tiče metode, kao kod svih osnovnih stvari, ona je potpuno jednostavna. Sve što trebate
je prestati misliti o problemu kakav god on bio i umjesto toga misliti o Bogu. Razmišljajte o bilo čemu što znate o Bogu, bio to određeni lik, božanska osoba ili sve prožimajuća inteligencija, na primjer Bog je mudrost, Bog je vrhovna istina, Bog je nezamisliva ljubav, Bog je svugdje prisutan, Bog ima bezgraničnu moć, Bog sve zna. Nije važno koliko to razumijete, bitno je da te ideje neprekidno ponavljate. To je jedino pravilo. Ako tako postupite, problem, kakav god bio, trenutno će nestati. Nije važno kakav je problem, veliki, mali, vezan za zdravlje, financije, sudske tužbe, svađe, nesreće ili bilo koji drugi problem. Sve što trebate je prestati misliti o problemu i početi razmišljati o Bogu. Ništa ne može biti jednostavnije od toga, zar ne? Pokušajte i vidjet ćete da uvijek funkcionira. Kakav god problem bio, prestanite misliti o njemu. Pravilo kaže da trebate razmišljati o Bogu, a ako mislite o problemu, ne mislite o Bogu. Osvrtati se neprekidno provjeravajući kako stvari napreduju, znači da razmišljate i dalje o problemu, a morate misliti o Bogu i o ni o čemu drugome. Vaš cilj je da misao o problemu izbacite iz svoje svijesti, makar i na nekoliko trenutaka, i zamijenite je s mišlju o Bogu. To je bit svega. Ako se uspijete potpuno posvetiti razmišljanju o duhovnom, toliko da neko vrijeme zaboravite sve probleme zbog kojih ste se počeli moliti, osjetit ćete da je djelovanje započelo. Sigurno i lagano oslobodit ćete se problema. Kako bi zlatni ključ počeo djelovati u vezi s nekom problematičnom osobom ili u teškoj situaciji, pomislite ovo. Sada ću zlatnim ključem otključati tu i tu osobu ili opasnost koja mi prijeti. I počnite izbacivati iz misli sve u vezi s tom osobom ili opasnošću i zamjenjivati ih mislima o Bogu. Postupajući na taj način, vi ne želite utjecati na ponašanje druge osobe, već je nastojite spriječiti da vas povrijedi ili razljuti, a istovremeno joj činite samo dobro. Toj će se osobi tada sigurno dogoditi nešto bolje, mudrije, postaće duhovnija, zato što ste na nju djelovali zlatnim ključem. Nevolja će izblijediti, bez ikakve štete ili krize, i pravda će biti zadovoljena za sve strane. Otkrijete li da to možete učiniti brzo, možete ponavljati ovaj postupak nekoliko puta dnevno u intervalima. Zlatni ključ je jednostavan postupak, ali otključavanje nije uvijek lako. Ako ste u velikom strahu ili jako zabrinuti, ispočetka u pokušaju da odvratite svoje misli od tih stvari možete naići na probleme. No upornim mišljenjem na Boga i ponavljanjem određene izjave o Bogu koja vas privlači, poput "ne postoji druga moć osim Božje" ili "ja sam dijete Božje, ispunjeno i okruženo savršenim Božjim mirom" ili "Bog je ljubav" ili "Bog me vodi" ili onom koja je najbolja i najjednostavnija od svih: "Bog je uz mene." Ma kako mehanički i bezživotno to činili isprva, uskoro ćete otkriti da ovaj postupak počinje djelovati i da se vaš bistri. Ne činite to nasilno, budite tihi i uporni.
Svaki put kada osjetite da vam pažnja skreće, prebacite misao odmah na Boga. Ne pokušavajte unaprijed misliti o mogućim rješenjima vašeg problema. To se tehnički naziva iscrtavanje i samo će odgoditi djelovanje. Ostavite pitanja načina i sredstava rješenja problema Bogu. Vi želite riješiti problem i to je dovoljno. Učinite svoj dio i Bog nikada neće propustiti učiniti svoj. Da, nekada je teško pronaći pravu molitvu. Mučimo se s njom jer se ne možemo usredotočiti. Nekada smo previše bijesni, uplašeni ili ljuti. Sve te emocije osjećaju se u tom našem obraćanju Bogu. I zbog toga ponekad možemo ostati bez onog osjećaja rasterećenja koje obično prati kraj molitve. Međutim, postoji još jedna kratka molitva koja će vam pomoći uvijek i svuda, samo ukoliko ste i vi spremni pomoći sebi samima. Rečenica je sasvim jednostavna i glasi ovako: Bože, molim te pokaži mi način da danas pomognem nekome. Kada završite s ovom molitvom, osvrnite se oko sebe i naći ćete nekoga kome treba pomoć. Ne zaboravite, pomoć je i nježna riječ, podrška, ali i par novčića nekome tko ih ne može ili ne zna sam stvoriti. U svakom trenutku smo okruženi ljudima, svojom obitelji, prijateljima, susjedima, strancima na ulici. U svakom trenutku kraj nas je netko kome treba ohrabrenje, zagrljaj, topla riječ, vaše prisustvo. Mi smo ti koji možemo i moramo pomoći božanskoj misiji širenja ljubavi. To možete napraviti odmah, već danas, već sad. Zato to i učinite što prije. Budite već danas vi odgovor na nečiju molitvu. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.